Hrvati i Srbi dva su naroda indoevropskog porijekla, različita po povijesnoj sudbini, pripadnosti civilizacijskim i kulturnim krugovima, po jeziku i pismu, a od doba raskola i po pripadnosti različitim kršćanskim crkvama. Na jugoistoku Europe pojavili su se nezavisno jedni od drugih. Hrvati nekoliko desetljeća prije Srba. Slaveni su, ali njihova narodna imena ne bijahu slavenska. Hrvati već imaju značajnu pretpovijest u čvrstom plemenskom savezu s elementima države na gornjem toku Visle i sjeveroistoku današnje Češke. Velika ili Bijela Hrvatska bila je dobro poznata Bizantu kao zemlja slobodnih ljudi i čvrstih ratnika, na čiju bi se snagu moglo osloniti istočno carstvo u doba nevolja. I doista, kada Avari provaljuju Dalmaciju s podložnim slavenskim skupinama, bizantski car Heraklije obraća se Hrvatima. Veći dio njih polazi prema jugu, pobjedi Avare i otjera ih u Podunavlje, gdje će se još neko vrijeme održati. Srpska se plemena raspoznaju tek dolaskom na jug. Prodrli su isprava u solunski temat, ali su odande potisnuti na sjever, u područje gornjih tokova Pive, Tare, Drine i Zapadne Morave, u gorje i planine s malo plodne zemlje. Po naselju Ras, zemlju su prozvali Raškom. Hrvati su poslije pada Avara bili zauzeli zemlju od središnje Istre do Skadarskog jezera, a potom prodrli u Bosnu i svuju zauzeli, pa se proširili na istok do Morave. Tomu se u povratnoj selitbi dio Hrvata uputio preko Gvozda i naseljavao područje od Alpa do Blatnoga jezera, poglavito prostor između Drave i Save, kao i plodne prekosavske ravnice. Južnom svomu dijelu do Cetine dali su Hrvati naziv po staroj domovini. Ta nova Bijela Hrvatska postaće koljevkom Hrvatske države. Niže od nje, prema jugoistoku, bijaše zemlja Hrvata Neretvana, na koju se nastavljao Hum, a potom Duklja. Pop Dukljanin sve te zemlje naziva Crvenom Hrvatskom. Hrvati su odmah po dolasku došli u doticaj sa Zapadom i to će biti presudno za njihovu kulturu i buduću povijest. Primili su kršćanstvo iz Rima i najveći dio njih bijaše pokršten do svršetka 8. stoljeća. Srbi primaju kršćanstvo u 9. stoljeću s istoka, iz Bizanta. Bugari napadaju povremeno Rašku, ali pokušavaju provaliti i u hrvatske zemlje, gdje ih s lakoćom odbija snažni hrvatski knez Trpimir. Da je Hrvatska u to doba graničila s Bugarskom, dokazuju i papina pisma kneževima Zdeslavu i Domagoju. Papa naime moli hrvatske knezove da njegove poslanike dadu otpremiti do bugarske granice. Knez, a potom kralj Tomislav, vlada od Učke do Drine i od Drave i Srijema do Jadranskoga mora. Tomislav je sjedinio sve hrvatske zemlje i vlada državom koja ima 1,5 milijuna stanovnika. Na jugoistoku ostaju tako samo dvije moćne vojne sile, Hrvatska i Bugarska. Srpska kneževina privremeno nestaje iz povijesti i postaje dijelom Bugarske države. U 11. stoljeću došlo je do konačnog raskola kršćanske crkve na zapadno-rimokatoličku i istočnu pravoslavnu. Istočna, dotično grčko-istočna crkva već je odavno bila posve srasla s Bizantskom državom. Raznorodni po etničkom sastavu, Bizantinci su po karakteru vlasti i njezina poimanja bili slijednici autokratskih i teokratskih despocija Prednje Azije. U Srbima će naći nadarene učenike. Bliži se kraj srednjovjekovnog Hrvatskog kraljevstva. Na Kninskom je poljubljen kralj Zvonimir, zet ugarskog vladara, a hrvatska stranka pod kraljem Petrom Svačićem ne uspjeva zaustaviti Mađare. Hrvatski velmože priznaju Kolomana za kralja, čuvajući povlastice i slobode, ali i kontinuitet hrvatske države. Dio hrvatskoga plemstva koji se nije htio prikloniti Arpadovićima, odselio se poslije bitke na Gvozdu u Bosnu zajedno sa svojim pristašama. Osjećali su se u Bosni slobodnima među hrvatskim pučanstvom, koje će dijelom odabrati put vjerske nezavisnosti. Bosanski kristijani bijahu originalan pokret osebujnoga shvaćanja kršćanstva. Ni hrvatski feudalci južno od Gvozda ne mare za nominalnu vlast hrvatsko-ugarskih kraljeva. Frankopani, Šubići, Nelipići, Kačići i Babunići nesmetano vladaju velikim područjima. Štoviše, ban Pavao Šubić Bribirski nazivat će se i gospodarom Bosne. Raška se naglo budi. Nakon kratkotrajnih pokušaja u 10. stoljeću, te potom u 11. u vrijeme Bodina,
kojemu je sjedište bilo u još pretežito katoličkoj Duklji, sada se prvi put na povijesnoj sceni pojavljuje snažna srpska država. Stvaraju veliki župan Nemanja, odgojen u kulturnim krugovima primorske, katoličke, hrvatsko-romanske Duklje. Isprva pod patronatom Bizanta, a zatim Bizantu usprkos, Nemanja se širi na Kosovsku ravnicu i doline Morave i Vardara. Na jugu osvaja Duklju, a uzaludno pokušava osvojiti Dubrovnik. Razara katoličke crkve i samostane, a katoličko pučanstvo nasilno prevodi na pravoslavlje. Skoro 200 godina duga vladavina dinastije Nemanjića bila je zlatno doba srpske države. Zaživjelo je do tada nepoznato pojedinačno nasljedno pravo, a vjera i država potpuno su srasle po uzoru na Bizant. Činjenica da je osnivač dinastije katolički odgojen nije imala utjecaja na Nemanjinu vjernost grčko-istočnoj crkvi, pa će i on i njegov okrunjeni sin biti slavljeni kao njezini i narodni sveci. No u politici su se Nemanjići oslanjali na proslavljene romanske patricije iz hrvatskih zemalja, na Kotorane u diplomaciji, a na Dubrovčane u trgovini i novčarstvu. Privremeni nestanak Bizanta omogućuje Srbima da osamostale svoju nacionalnu crkvu. Najmlađi Nemanjin sin Sava, koji je postao Sveti Sava, od mladosti je u manastiru na Atosu, a kada ondje dođe i Nemanja, sagrade Hilandar kao stožerni slavenski manastir. Dvije od devet biskupija imaju tu zadaću u hrvatskim zemljama, one u Stonu i Dabru. Stonsku biskupiju potisnuće Dubrovčani prema Trebinju. U vrijeme kada se hrvatski ban Mladen Šubić domogao Huma, srpski kralj Stjepan Uroš kao protutežu preuzetno uzima u vladarski naslov Hrvatsku i Dalmaciju. Taj naslov, bez sadržaja, nestaje u doba Dušana Silnog, premda je on jedini poveo vojnu na Hrvatsku sve do Splita. Glavni smjer Dušanovih osvajanja bio je upravljen prema Makedoniji, Albaniji, Epiru i Tesaliji. Upravo u Makedoniji okrunio se za cara Srba i Grka, a srpskoga nadbiskupa podigao na čast patrijarha. No Dušan umire u najboljim godinama i njegovo se carstvo rasprši u više suparničkih oblasti, pa je nasljednik Stjepan Uroš još samo nominalno car. Bosna polazi svojim putem. Iz meteža povijesti uspravlja se Stjepan I. Kotromanić, koji će osnovati dinastiju i utemeljiti bosansku državu kao drugotnu tvorevinu hrvatskoga naroda, prožetu istom kulturom i političkim tradicijama. Rasap Srbije iskoristit će bosanski ban, a zatim kralj Tvrtko I. Po tankoj krvi u srodstvu s Nemanjićima, jer mu je djed bio ženio kćer srpskog kralja, Tvrtko ističe pretenzije na srpsku baštinu. Uzima humsku zemlju i dio Raške, pa se 1377. okruni za kralja Bosne i Srbije. Na rijeci Marici, kod Drinopolja, Turci potuku srpskoga kralja Vukašina i despota Uglješu, u čijoj vojsci ima i Hrvata. Biće i podosta u bitki na Kosovu polju 1389. gdje su saveznici vojvoda srpski državica, kneza Lazara i Vuka Brankovića. Lazarovi nasljednici bježe na sjever i ondje će se održati kao despoti do pada Smedereva. Turci u sljedećem stoljeću bez otpora osvajaju Bosnu i Zetu, gdje su Balšiće naslijedili Crnojevići, prodiruju Hrvatsku. Poslije tragedije na Krbavskom polju 1493. velika područja Hrvatske ostaju pusta. Turci zaposjedaju Mađarsku, Slavoniju i Srijem, a velmože ostataka Hrvatskog kraljevstva biraju za kralja Ferdinanda Habsburškog. Srpski glavari postaju turskim vazalima. Da bi sačuvali posjede, sklapaju ženidbene veze s Turcima, pa tako Lazarova udovica udaje kćer za sultana Bajazita. Srbi uglavnom ne prelaze na islam, a svijest o srpstvu i negdašnjoj veličini srpske države čuva se u manastirima. Turci će koristiti Srbe u svojim zapadnim vojnama, no njihovi su saveznici poglavito Vlasi, sada već pravoslavni balkanski Romani, koji u turskoj najezdi vide priliku za izlazak iz planina. Oni nastupaju ispred, a ponekad iza turske vojske, istrijebljuju katolike i naseljavaju se u sjeverozapadnoj Bosni. Iza njih, polagano i sračunato, nastupa Srpska pravoslavna crkva, koja je već obavila posao u Mačvi, gdje više i nema katolika. Bosanski kristijani, koji su često bili žrtve križarskih ratova, prelaze sada na islam. Čini to i dio hrvatskoga plemstva u Bosni,
pa tako ostaju posjednicima i postaju begovima, što više jedinim nasljednim plemstvom u Osmanlijskoj državi. Mnogi paše i begovi dodaju svom imenu etničku odrednicu, poput Mahmud paše Hrvata ili Rustem paše. Sin Stipana Vukčića Kosače postaje Ahmed paša Hercegović. Srpska pravoslavna crkva snaži u 16. stoljeću kada veliki vezir Mehmed Sokolović, Hercegovac rodom, vadi iz pepela Pećku patrijaršiju, a za patrijarha postavlja svog brata Makarija. Poslije pada Bosne i potom Hercegovine, dio kršćana spašava se i bijegom u Dalmaciju. Među njima su i Morlaci, poslavenjeni Vlasi, koji primaju katoličku vjeru. Dio njih uzet će Petar Kružić kao vojnike u obrani Klisa, a zatim će ti uskoci živjeti u Senju i postati noćna mora i Turcima i Mlečanima, koji još od početka 15. stoljeća drže Dalmaciju. Turci nisu prodrli u najveće dalmatinske gradove. Ondje se mirnije može baviti i umjetnostima. Rađaju se snažna i trajna književna djela na hrvatskom jeziku, posebno u Dubrovniku, koji mudro čuva svoju slobodu. Hrvati od ostataka Hrvatskog kraljevstva stvaraju zid o koji će se razbiti turska sila. U krvavom 16. i 17. stoljeću ratuju oslanjajući se prvenstveno na svoju snagu i ratničku vještinu. Iz toga mučnoga doba iskaču velike figure poput bana i biskupa Petra Berislavića i Nikole Šubića Zrinskog, koji se žrtvuje u Sigetu. Nedugo nakon što su Habsburgovci brutalno skršili urotu Petra Zrinskog i Krste Frankopana, buknuo je veliki osloboditeljski rat. Carska vojska oslobađa Ugarsku, Slavoniju i Liku, a ulazi i u Bosnu, te u srpske zemlje sve do Kosova. Patrijarh Arsenije Crnojević surađuje sa Austrijancima, ali kada se oni povlače, patrijarh u strahu od turske osvete vodi 70.000 Srba u južnu Ugarsku i Srijem. Oduvijek hrvatski Srijem, u kojemu su se Hrvati zadržali kroz cijelu nemirnu povijest, sada u istočnom dijelu dobiva novo, pravoslavno pučanstvo. No sele se i Hrvati u Bačku i Baranju pod kapetanima Vidakovićem, Sučićem i Markovićem. Nedostatak vojnika za obranu germanski zapovjednici pokušavaju riješiti nagovarajući Vlahe s druge strane granice da se presele u hrvatska područja. Osjetivši, posebno poslije Sisačke bitke, da je prodor Turaka na zapad možda i zauvijek zaustavljen, Vlasi napuštaju Turke i dolaze u Hrvatsku. Njemački, dotično austrijski i štajerski oficiri dali su im obećanja da neće postati kmetovima hrvatskih feudalaca. U 17. stoljeću, 1630. to im pravo daje i Beč, ispravom poznatom pod nazivom Statuta Valahorum. Ti pravoslavni Vlasi, među kojima ima i poneka srpska porodica, neće postati grkokatolicima nakon unijaskih nastojanja vladike Vratanje. Banskoj Hrvatskoj izmiče iz ruku vojna krajina i proći će stoljeća dok ta područja ne postanu opet njezinim sastavnim dijelom. Sjeverozapadna Hrvatska do Vrbasa i nadalje se zove Hrvatskom, ali Turskom Hrvatskom. Katolicizam u Bosni s mukom čuvaju Franjevci, koji će tek s vremenom dobiti više slobode te djelovati iz svojih žarišta samostalno. Srbi će u Ugarskoj pokušati stvoriti državu u državi. Energični patrijarh Crnojević više i ne pomišlja na staru postojbinu. Pečka je patrijaršija je onako dokinuta, sada je sva crkvena moć u njegovim rukama. Srpska pravoslavna crkva progoni unijate kao izdajice pravoslavlja. Grkokatoličko sjedište pomiče se u Križevce, a utočišćem postaje i Žumberak. Burne 1848. isti onaj patrijarh Rajačić, koji je blagoslovio Jelačića u Haolikovoj odsutnosti, već sutradan traži od Hrvatskog sabora da mu dade Srijem. Ne dobiva ga, ali Srbi u Južnoj Ugarskoj i bez tog ustupka pristaju uz Hrvate i Jelačića kada hrvatski ban krene u rat s Mađarima. Nakon poraza Mađara doista dobivaju svoju Vojvodinu na manjem području, ali kao zemlju austrijske krunovine. Morali su se time zadovoljiti i posvetiti kulturnom radu koji će imati izrazito političke tendencije. Gajeve ilirske zamisle nikada nisu prihvatili, želeći sačuvati srpsko ime. Tek su u prvoj polovici 19. stoljeća stvorili značajnija književna djela na narodnom jeziku. Jelačićevi su graničari bili Hrvati i Vlasi.
Ban s Potonjima nije imao teškoća, jer su se i oni smatrali Hrvatima, a samo po vjeri Srbima. No stvari se mijenjaju već pod kraj Jelačićeva života, kada se namjesnik u Dalmaciji, Lazar Mamula, otvoreno protivi sjedinjenju Dalmacije s Hrvatskom. Hrvati tek sada postaju svjesni srpske opasnosti. S tom će se prijetnjom teško nositi i činiti kobne pogreške. Srpska pravoslavna crkva posijala je sjeme, a urod je sazrio u drugoj polovici 19. stoljeća. Dobar dio Vlaha počeo se osjećati Srbima i u nacionalnom smislu. No Srbi su promicali svoju historiografiju iz Južne Ugarske, gdje je još 1819. na Srpskoj gimnaziji u Novom Sadu predavao Josip Šafarik, budući glasoviti slavist, rodom Slovak. On je 10 godina poslije napisao povijest slavenskih jezika i književnosti na temelju svih narječja, a u jednom poglavlju obradio Hrvate i Slavosrbe. Ti Slavosrbi bili su po njemu Bosanci, Slavonci i Dalmatinci. U sličnom će stilu djelovati Vuk Karadžić, podmećući zapadu hrvatske narodne pjesme kao srpske, uključujući glasovitu Hasanaginicu. U Kovčežiću za historiju, jezik i običaje Srba, sva tri zakona, prvo je poglavlje naslovio rečenicom Srbi svi i svuda. Svi su južni Slaveni, ustvrdio je, zapravo Srbi i govore srpski, osim možda oni oko Zagreba i Varaždina, gdje je jezik u prijelaznom stanju od krajinskoga na srpski. Karadžić koristi i spremnost pojedinih Hrvata na takozvani jezični dogovor, što će poslije uroditi i vukovskim smjerom u hrvatskom jezikoslovlju, koji zanemaruje jezičnu povijest i domete hrvatske književne baštine. S takvim su se podmetanjima morali boriti oni Hrvati koji su napokon shvatili da im Srbi odriču jezik i narodnost. Što više, posredstvom Šafarika i Jana Kolara, srpske su krivotvorine postale udžbenikom slavista, ali i zapadnih političara. Prvi je vlaško pitanje potegnuo Ante Starčević, brošurom Ime Serb, pasmina slavosrpska u Hrvatskoj i Bili k slavstvu ili ka hrvatstvu. Brošura Hrvatska Bosna točno je odgovorila na pitanje o porijeklu Vlaha i njihovu miješanju sa Slovenima. Srbi su brojni i u hrvatskim gradovima, poglavito u Zagrebu gdje se bave trgovinom. Sada imaju logistiku i u Srpskoj kneževini, koja se potpuno osamostalila tek 1878. nakon brojnih buna i ratova. Propagandisti srpskog imperializma rade svršetkom 19. stoljeća na tri razboja, u Južnoj Ugarskoj, u Zagrebu i Beogradu. Stanoviti historičar Milojević odaje se raskošnoj mitomaniji o porijeklu Srba, koji su se, kaže u knjizi Odlomci iz istorije Srba, 4000 godina borili s Kinezima, a na kraju bili potisnuti u Sibir i onda do Kaspijskog jezera. No dio njih je otišao u Indiju, a iz Indije u Afriku, pa se vratio u Europu pod imenom Vandala. U Zagrebu od 1894. izlazi list Srbobran. Doba je to velikog mađarskog stezanja Hrvatske pod Kuenom Hedervarijem, koji saveznike protiv Hrvata nalazi u Srbima. Hrvati gunđaju, krajnje močaju, premda su djelomično i sami krivi za novi status Srba. Još 1861. izglasovali su zakonski članak da pored Hrvata u Hrvatskoj i Slavoniji žive i Srbi, te odmah prihvatili i rezoluciju u kojoj se Hrvati i Srbi navode kao najbliža i jednorodna braća. U istom desetljeću Hrvatski sabor na prijedlog Ivana Vončine svečano izjavljuje da trojedna kraljevina priznaje srpski narod koji u njoj živi istovjetnim i ravnopravnim. Srbi to obilno koriste kao i originalno hrvatsku zamisao o savezu južnoslavenskih naroda protiv sjevernih sila. Suradnik Srbobrana na prijelazu stoljeća pretjeruje do karikaturalnosti, vrdeći da su Srbi onaj narod koji je izgradio Babilonski toranj. Nešto ozbiljniji povjesničar Miroslav Spalajković objavljuje u Parizu na francuskom jeziku knjigu Bosna i Hercegovina. Još ne tvrdi da su Hrvati i Srbi jedan narod, ali predskazuje da će postati razmjerno jedan narod. Francuzi i Njemci prenose misli o Srbima triju vjera u svoje znanstvene radove i leksikone. Do njih nisu doprle knjige hrvatskih povjesničara Tadije Smičiklasa i Vjekoslava Klajića. U agitaciji snažno sudjeluje Srpska pravoslavna crkva na crti Garašaninova načrtanija i dosezanja virtualnih granica Pečke patrijaršije.
Srbi osnivaju listove u Dubrovniku, Zadru i Sarajevu. U Dalmaciji počinje otpor protiv srpske politike. Oko 1868. suprotstavljao se jedan od najmudrijih Hrvata u novijoj povijesti, Mihovil Pavlinović. U cijeloj drugoj polovici 19. stoljeća jedino se ban Ivan Mažuranić uspio vješto oprijeti Srbima, ne dopuštajući srpsko-pravoslavne škole, no one se pojavljuju potom u velikom broju za vrijeme Hedervarija na sjeveru Hrvatske. Istodobno i na jugu, u Dalmaciji, iz grčko-istočnih sjemeništa izlaze jurišnici srpskog pokreta, kojima se svidjela Bajamontijeva misao Slaven uvijek, Hrvat nikad, ali i poklici smrt Hrvatima. Biskup Strossmayer zastupa južnoslavensku koncepciju, premda ima i zazora. Ni Franjo Rački nije protiv, ali odbija srpski pijemontizam i čvrsto je na poziciji nezastarivoga hrvatskog prava na područje od Save do mora, a na istok do Drine i Bojane. Starčević je jasan u traženju hrvatske nezavisnosti, a isto tako i u svome protusrpstvu. Njegov prijatelj Kvaternik diže pak bunu u Rakovici i uzima za pomagače Srbe, od kojih ga jedan izdaje austrijskim žandarima. Premda je vojna krajina sjedinjena s Banskom Hrvatskom 1881. Hrvatska je i dalje tek krhki torzo nekadašnjega Hrvatskog kraljevstva. Dalmacija je ostala u austrijskim rukama. Ni hrvatska baština u Bosni nije utjelovljena trojedinoj kraljevini. Kada austrijska vojska pod Hrvatom Filipovićem ulazi 1878. u Bosnu, Hrvatski sabor uzalud šalje adresu Bečkom dvoru da želi takvo ustrojstvo Bosne i Hercegovine koje bi omogućilo da se ta zemlja poslije može pripojiti Hrvatskoj, Slavoniji i Dalmaciji. Austrijanci međutim predaju Bosnu na upravu Mađarima, koji protežiraju Srbe pa i Muslimane, a hrvatsko ime i zastava bivaju zabranjeni. Po svjedočenju fra Grge Martića, srpsko je ime bilo nepoznato u Bosni još polovicom 19. stoljeća. Sada se ističe i širi, potaknuto velikosrpskom idejom koja će u Srbiji pod Karađorđevićima poprimiti čvrst i stalan oblik. Mađari poručuju iz Pešte da je za ugarske interese bolja velika Srbija od velike Hrvatske. U Zagrebu Srbi prelaze granice hrvatske strpljivosti i popustljivosti. Imaju u rukama trgovinu, imaju svoju banku, ušli su u vladinu stranku i uspijevaju progurati ćirilicu u škole, a jezik nazivaju srpsko-hrvatskim. Štoviše, jedan Srbin, Vaso Đorđević, postaće i predsjednikom Hrvatskog sabora. Hrvatska sržba provaljuje tek početkom 20. stoljeća, kada Srbobran prenosi članak doktora Nikola Stojanovića, koji Hrvatima obećava da će Srbi voditi protiv njih borbu do istrage vaše ili naše, s porukom da će Hrvati u tom srazu biti gubitnici. Zagrepčani kamenuju srpske dućane, a ta provala gnjeva izaziva strah Srba, kojima je razvidno da moraju mijenjati politiku. Nastoje se sada približiti Hrvatima i nude im se kao koalicijski partneri. Austro-Ugarska dogorijeva. Dvojna monarhija koja postoji od 1867. teško je održiva. Hrvati izjavljuju da su ugarski i hrvatski narod upućeni jedni na druge, što izaziva oduševljenje u Pešti. Pa Mađari pristaju i na mogućnost da Dalmacija bude reinkorporirana u Kraljevinu Hrvatsku. Srbi se sastaju u Zadru i ucjenjuju. Oni će dati potporu sjedinjenju Dalmacije s Hrvatskom pod uvjetom da Hrvati priznaju ravnopravnost srpskog naroda s Hrvatskim. Dalmatinski političar Frano Supilo, koji boluje od jugoslavenskog nagnuća, pristaje na srpske zahtjeve, a glede Bosne smatra da je bolje ako ondje budu vladali Srbi, a ne stranci. S takvim je kobnim zabludama zakoračila Hrvatska u 20. stoljeće. Početak toga nesretnog stoljeća donio je i veliki narodni gubitak. Do 1913. iselit će se 1,5 milijuna Hrvata u prekomorske zemlje. Jugoslavenstvo će postati krinko velikosrpske misli, a ista ta naoko privlačna južnoslavenska ideja od sada će sve više slabiti hrvatsku nacionalnu volju u otporu srpskom hegemonizmu. Njihovi su političari sve agresivniji. Oni Hrvate više i ne vide kao zaseban narod. Svetozar Pribičević izjavljuje da nema Hrvata u Dalmaciji. Srbi pokušavaju sakriti i uništiti sve što ondje podsjeća na Hrvate i njihovu povijest. Pa arheolog Fra Lujo Marun
ima silnih teškoća da spasi hrvatske povijesne spomenike u Kninu i Biskupiji. 1914. srpski atentatori ubijaju u Sarajevu prijestolonasljednika Ferdinanda i njegovu trudnu ženu Sofiju, izazivajući Austro-Ugarsku da navijesti rat Srbiji. I dok Hrvati ginu u sastavu Austro-Ugarske vojske, u hrvatskim gradovima Srbi propagiraju posljeratnu jugoslavensku državu. No Srbija u početku rata biva poražena, a njezina vojska prisiljena na povlačenje preko Albanije. Stradava više od 30.000 zarobljenih časnika i vojnika, pretežito Hrvata. Jedan od malobrojnih preživjelih je Mile Budak, koji će u knjizi Ratno roblje posvjedočiti o smrtonosnoj hodnji gladnih, iscrpljenih i bolesnih zarobljenika. Uoči i u vrijeme Prvog svjetskog rata, dr. Ivo Pilar piše knjigu Južnoslavensko pitanje. No njegova lucidna razmatranja o karakteru i ciljevima srpskog imperializma ne mogu više utjecati na razvoj događaja. Jugoslavenski odbor koji djeluje u inozemstvu pod vodstvom hrvatskog političara Trumbića priprema predaju Hrvatske srbijanskom suverenu. Predstavnici Jugoslavenskog odbora dolaze na krv. Prima ih Nikola Pašić i zajedno stvaraju deklaraciju koja govori o troimenom narodu, istom po krvi, po jeziku, govornom i pisanom, po osjećajima svoga jedinstva i cjelini teritorija na kojemu nerazdvojivo žive. U Zagrebu ipak ima ponešto opreza od izravnoga spajanja sa Srbijom. Sastaje se Narodno vijeće u kojem su predstavnici južnoslavenskih naroda koji su živjeli u monarhiji. Hrvatski sabor raskida 29. listopada 1918. državno-pravne veze s Austrijom i Ugarskom te proglašava Hrvatsku, Slavoniju i Dalmaciju neovisnom državom koja pristupa u zajedničku državu Slovenaca, Hrvata i Srba. Narodnom vijeću Slovenaca, Hrvata i Srba priznaje vrhovnu vlast. Beč više ne može utjecati na događaje, pa novoj državi prepušta i flotu u Puli. Zamišljeni teritorij te države koja nikad nije zaživjela jest Hrvatska s Istrom, Slavonijom, Dalmacijom, Bosnom i Hercegovinom, te Slovenija i Vojvodina. No Talijani prodiru na sjeverozapad. U šumama je zeleni kadar. Uzalud se nudi proslavljeni general Borojević da organizira vojsku nove države. Pribičević divlja po Zagrebu i Hrvati odlučuju prepustiti se nepoznatoj sudbini. Pozivaju srbijansku vojsku na teritoriji nove države. Narodno vijeće šalje deputaciju regentu Aleksandru Karađorđeviću. To će vijeće imati svoje zahtjeve, ali oni više nikoga ne zanimaju. Aleksandar proglašava ujedinjene Srbije sa zemljama nezavisne države SHS u jedinstvenu Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. Jedinstveni je proglašeni srpsko-hrvatski narod. Hrvatski sabor ne potvrđuje odluku o ujedinjenju, ali i on nestaje. Srbi ne priznaju Crnogorce kao zasebnu naciju. Crna Gora, kojom su vladali vladike kao ujedno i svjetovni gospodari, razvijala se bila potpuno individualno te postala kneževinom, a na kraju i kraljevinom. Kralja Nikolu Srbijanci detroniziraju, a nasilno ukidaju i Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Prvi put u 13. stoljeća dugoj povijesti Hrvata na jugu Europe, hrvatski narod ulazi u državnu zajednicu sa zemljom koja ne pripada zapadnom civilizacijskom i kulturnom krugu. Posljedice će biti katastrofalne. Nestaje hrvatska državnost koja je uspjela preživjeti sve kušnje u dugim stoljećima. Krvoproliće se događa na trgu Bana Jelačića kada pripadnici Sokolske straže u službi Narodnog vijeća otvaraju vatru na hrvatske domobrane. Beograd na svoj način mijenja valutu. Za 4 krune može se dobiti samo 1 dinar. Hrvati samo u rijetkim slučajevima mogu postati časnici i dočasnici u hrvatskoj vojsci. Istra i nadalje ostaje izvan Hrvatske, prepuštena Talijanima, kao i kvarnerski otoci Cres i Lošinj, te Zadar u Dalmaciji. Od nasilnoga Talijančenja 100.000 istarskih Hrvata bježi u Hrvatsku, a 30.000 njih u druge zemlje. Svetozar Pribičević je središnja figura u Hrvatskoj. Čovjek koji je Aleksandru donio hrvatsku krunu, što mu i kralj priznaje. Pribičević postaje ministar unutrašnjih poslova. Njegov je suparnik Stjepan Radić, jedan od rijetkih hrvatskih političara koji se usprotivio ujedinjenju sa Srbijom.
Radić će 10 godina zagorčavati život Karađorđeviću, često uhičivan i zatvaran, ponekad i kooperativan, ali uvijek na poziciji posebnosti hrvatskog naroda, jezika i države. Bori se žustro protiv Vidovdanskog ustava donesenog 1921. na datum Kosovske bitke, ali i na datum Sarajevskog atentata. Majstor političke taktike, Radić u jednom trenutku naoko prihvaća ustav i dinastiju. Njegova je Hrvatska seljačka stranka toliko snažna da počinje okupljati i nehrvate, što je znak za uzbunu u Beogradu. Srbijanska zebnja je još i pojačana kad se sporazumijevaju ljuti protivnici Radić i Pribičević, koji je razočaran odnosom prema Srbima Prečanima. U Beogradu odlučuju da Radić mora nestati s lica zemlje. On osjeća da se stvara klima za njegovo ubojstvo, koje srbijanske novine svakodnevno otvoreno zazivaju. Skupina srbijanskih oficira i zastupnika nalazi osobu koja će ustrijeliti Radića. To je Puniša Račić, koji se obogatio na progonu Albanaca, ali i muslimana u Bosni, grabeći šume i imanja. Rado je viđen na dvoru, a prima ga i Slovenac Korošec, tada ministar unutrašnjih poslova. Večer prije atentata, Račić je u tajnom posjetu kralju Aleksandru Karađorđeviću. 20. lipnja 1928. u Beogradskoj skupštini odjekuju hici, koji će se čuti diljem Europe i nakon duljega razdoblja svratiti pozornost na Hrvate. Puniša Račić puca na hrvatske poslanike, ubija Pavla Radića i Đuru Basaričeka, a ranjava Stjepana Radića, Ivana Pernara i Ivana Granđu. Stjepan Radić umire u Zagrebu 2 mjeseca poslije, a nasljeđuje ga odvjetnik Vlatko Maček. Karakter u srbijanske politike, povijesno odgajane na orijentalnim despotskim tradicijama, ne odgovara liberalizam i parlamentarni sustav koji je bila uvela po uzoru na Francuze. Zato je Karađorđeviću bio potreban atentat u skupštini kao povod za uvođenje vlastite diktature. Hrvati su izloženi još brutalnijem političkom, gospodarskom i jezičnom teroru. Maček je uhićen i osuđen na dugogodišnju robiju. Povjesničar, svjetski poznati albanolog dr. Milan Šuflaj, ubijen je u Zagrebu. Protiv toga nasilja prosvjeduju europski intelektualci poput Alberta Einsteina i Heinricha Manna. Sve su manje inozemne investicije u Hrvatsku i Sloveniju, koje su u zajedničku državu bile ušle gospodarski razvijenije od istoka. Beogradske banke nadziru financije i usmjeruju ih prema Srbiji. Pod izlikom obećane agrarne reforme, Srbi koloniziraju istočnu Slavoniju. Novi su naseljenici Solunaši, srpski dobrovoljci iz svjetskog rata. Hrvati su ponovno prisiljeni na iseljavanje. Hrvatska ne postoji ni po imenu. Podijeljena je na više banovina. Ne postoji više ni Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Sada se zove Kraljevina Jugoslavija. Predsjednik vlade, kraljev intimus, general Živković, bezobzirno uništava sve što nije srpsko. Hrvatima se nasilno nameće srpski jezik i ćirilično pismo. Srpski etnocentrizam u religiji nema granica. Pravoslavlje zamjenjuje srpskim imenom, pa postoji samo srpski badnjak, srpska nova godina, srpska vjera, čak i srpska zemlja Palestina. Vrlo je popularna pjesma Plavo je nebo, srpske je boje, u njemu stanuje Srbin Bog, oko njega srpski anđeli kruže i slave Srbina, Boga svog. Hrvati pribjegavaju i oružanom otporu u Lici, no velebitski ustanak propada. Ustanici, nazvani Ustašama, potražit će utočište u Italiji i Mađarskoj. 9. listopada 1934. ubijen je u Marseju jugoslavenski kralj Aleksandar Karađorđević. Atentator pripada makedonskom osloboditeljskom pokretu, ali organizaciju atentata pripisuju revolucionarnim ustašama koje vodi pravnik dr. Ante Pavelić. Inače, on je bio vođa Hrvatske stranke prava i od početka se zalagao za rušenje bilo kakve Jugoslavije, a za samostalnu Hrvatsku. Nakon što ga je beogradski režim osudio na smrt, bježi u inozemstvo i od tamo politički djeluje. Srbi pojačavaju teror, bijaju Hrvate u Sibinju, u Senju, Primoštenu i Klancu kod Gospića. No Srbija uskoro mora mijenjati politiku prema Hrvatima. Evropsko se obzorje već rumeni namještajima novoga rata i regent princ Pavle Karađorđević odlučuje spasiti nesretnu jugoslavensku tvorevinu
koja bez hrvatskih zemalja gubi smisao. Pavle ruši vladu Milana Stojadinovića, koji je počeo pokazivati firerovske sklonosti, postavlja Dragišu Cvetkovića i taj, kao premijer, pregovara s oslobođenim Mačekom. Sporazumom iz kolovoza 1939. Ustanovljena je Banovina Hrvatska. Njezin teritorij obuhvaća Hrvatsku sa Slavonijom, ali bez istočnoga Srijema, Međimurje i Dalmaciju do Prevlake, ali bez područja Kotorskog zaljeva i Budve, s kojima je bila ušla 1918. U zajedničku državu. Pripala je Banovini Hrvatskoj i zapadna Hercegovina s Mostarom, srednja Bosna s Travnikom i Bugojnom, te Bosanska Posavina. Tim činom Srbija neizravno priznaje hrvatsko pravo na Bosnu i Hercegovinu. Maček se slavodobitno vraća u Zagreb. Dalmacija je prvi put, poslije mnogih stoljeća, sjedinjena s Hrvatskom. Srbi smatraju da su izdani i pružaju otpor banovinskoj vlasti. Žele se izdvojiti iz Banovine. Četnički pokret koji djeluje od druge polovice 19. stoljeća sada se ubrzano širi i prijeti. Hitler registrira zbivanja koja dovode do asimetrične federacije. On je pristaša cjelovite Jugoslavije koju želi za saveznika. Premda nije oduševljen, princ Pavle pristupa trojnom paktu u kojem su većinovi članovi, Mađarska, Bugarska i Slovačka. No britanski obavještajci izazivaju krizu u Beogradu, a na čelu je puča formalno general Simović. Hitler je gnjevan, bombardira Beograd 6. travnja 1941. Njemačka vojska ulazi iz tri pravca na teritoriju Jugoslavije i ne nailazi na veći otpor. Nitko ne želi gubiti glavu za državu koja nema povijesne temelje. Srbija je svedena na granice iz 1878. pod njemačkom upravom, a dobit će i domaću, kolaboracijsku vladu s generalom Nedićem. Biće neugodno mjesto i za četnike Draže Mihajlovića, koji stvara paravojsku, i za Titove komuniste. Ni jedni ni drugi neće se ondje održati. Riješit će se kvislinška Srbija i židovsko pitanje, pa uskoro obavijestiti Hitlera da na njezinu području više nema Židova. Ideolog Svetosavlja, episkop Nikolaj Velimirović, obožava Hitlera. Doslovce kaže: "I evo, u 20. veku on je došao na ideju Svetoga Save, kao laik poduzeo je u svom narodu onaj najvažniji posao koji priliči jedino svetitelju, geniju i heroju. Nama je taj posao svršio Sveti Sava. Od tuda je nacionalizam srpski kao stvarnost najstariji u Evropi." Hrvatska se međutim opet uspravlja u povijesti kao nezavisna država. Proglašena je dva put. Prvi put u Bjelovaru početkom travnja 1941. usred srpskih nasilja u gradu i okolici. Uoči Uskrsa, bivši časnik austrijske vojske Slavko Kvaternik proglašava državu Hrvatsku u Zagrebu u ime poglavnika doktora Ante Pavelića, koji dolazi u Zagreb 5 dana poslije. U osobnoj prtljazi ima i svoja načela ustaškog pokreta iz 1933. U njima se spominje nedjeljivost teritorija Hrvatske države na cijelom etničkom i povijesnom području. Hitler u stvari i nije bio oduševljen ustašama koji su godinama bili pod talijanskim patronatom. Nudio je vlast Mačeku, no ovaj odbija i daje potporu Paveliću, pozivajući ne samo HSS, nego i sav hrvatski narod da se pokori novoj vlasti. Nezavisna država Hrvatska dobila je svu Bosnu i Hercegovinu. Te bi se, da okolnosti nisu bile drukčije, moglo reći da je napokon ostvaren zahtjev Hrvatskoga sabora iz 1878. No, Hrvatska je izgubila Dalmaciju, ili barem njezin dobar dio. Talijani su odmah uhvatili za gušu Pavelića i on im je morao predati sve otoke osim Paga, Brača i Hvara, te kopno od Nina do Splita, pa i važne luke, Sušak i Bakar. Gubitak Dalmacije okrenuo je velik dio Hrvata protiv Pavelića. A gorčinu je povećala amputacija Međimurja koje je pripalo Mađarima. Bilo je to isto tako jasno da o stvarnoj nezavisnosti nema ni govora u državi koju po crti sjeverozapad jugoistok dijeli njemačka i talijanska soldateska. Tomu Hrvati će opet, kao toliko puta u povijesti, biti pomoćne postrojbe Germana i umirati na istočnom bojištu kada Hitler napadne Sovjetski savez. Tada se bude i hrvatski komunisti, koji su mirno gledali kako njihov patron Stalin srdačno surađuje s Hitlerom
i komada Poljsku zajedno s nacističkom Njemačkom. Nakon više od dva desetljeća srpskog terora nad Hrvatima, u prvim mjesecima poslije uspostave djelomično međunarodno priznate NDH, zločine su isprva činili nasilnici bez nadzora, a zatim i središnja ustaška vlast uvodi teror nad Srbima. Usporedo stradavaju Hrvati u Južnoj Lici, Sjevernoj Dalmaciji i Bosni. Svršetkom srpnja 1941. Srbi ubijaju dvije skupine hrvatskih hodočasnika u brutalnom masakru. Nabijaju na kolac katoličkog svećenika i peku ga na vatri. Ti jezivi događaji bit će poslije u komunističkoj Jugoslaviji slavljani kao dan ustanka naroda Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Isti Srbi u to vrijeme, kada među njima još nije došlo do diferencijacije na četnike i komuniste, razaraju Boričevac i ubijaju Hrvate, a zatim i selo Krnjeušu, gdje su pobili sve živo, žene, djecu i muškarce. Oni Srbi koji su se potom deklarirali kao četnici, nalaze saveznike u talijanskim fašistima kojima ide u prilog sve što je protuhrvatsko, a i sami provode teror u Dalmaciji i Istri, ali i duboko u kopnu. Hrvatska ulazi u razdoblje mučnoga građanskog rata. Na njezinu se tlu razvija partizanski pokret pod vodstvom Andrije Hebranga koji okuplja brojne nezadovoljnike u ustaškom vlasti. Njegovi su komunisti u manjini. Tek kada Titovi partizani istjerani iz Srbije i poslije gotovo ugušeni u Bosni budu utjecajniji u Hrvatskoj, nastupit će istinski crveni teror, iskovan na zločinima u istočnoj Bosni. Hebrang ima u svojim redovima i Srbe, od kojih su mnogi skloni četnicima. Nekolicinu uglednijih partizani moraju likvidirati, što će poslije biti uzrokom Hebrangove propasti. No i u doba Hebrangove vlasti partizani su počinili zločine u Hrvatskoj, primjerice u Krašiću 1943. U nezavisnoj državi Hrvatskoj ima više od 6 milijuna stanovnika. Od toga 3,5 milijuna Hrvata, gotovo 2 milijuna Srba i približno milijun muslimana. Pavelić pridobiva muslimane, što više, usred Zagreba se skladna Meštrovićeva rotonda pretvara u džamiju. Muslimani su s Hrvatima i u njemačkim postrojbama u zapadnoj Europi. Jedna se takva postrojba pobunila protiv njemačkih SS-ovaca u jednom francuskom gradu, ali je buna svladana, a hrvatski vojnici strijeljani ili odvedeni u logore. Protivno hrvatskoj kršćanskoj tradiciji i ratničkom duhu hrvatskoga naroda, koncentracijskih logora imaju u Hrvatskoj. U najvećem ustaškom logoru, Jasenovcu, stradavaju deseci tisuća Židova, Srba, Roma i Hrvata, političkih protivnika režima. Jedini doista snažan glas otpora zločinstvu ona je zagrebačkog biskupa dr. Alojzija Stepinca. Za njega su svi ljudi i djeca Božja, bez razlike koje rase, narodnosti ili vjere bili. Da bi zaštitila Srbe, crkva u Hrvata ne odbija one koji se dragovoljno obraćaju na katoličanstvo, ali se Stepinac odlučno protivi pokušajima prisilnog prekrštavanja. Progon Srba jenjava 1942. na intervenciju Njemaca, a godinu poslije utemeljena je Hrvatska pravoslavna crkva koju vodi ruski emigrant, mitropolit Germogen. 1943. pada Italija, ali talijanske položaje u Dalmaciji preuzimaju Nijemci. Formalno, ipak Dalmacija opet pripada Hrvatskoj. U Istri jača težnja za pripojenjem Hrvatskoj. Hrvate ondje vode istaknuti hrvatski svećenici i rodoljubi za kojima kaskaju i komunisti. Kada saveznici zauzimaju Siciliju i prelaze u Južnu Italiju, izglednom postaje mogućnost njihova iskrcavanja na istočnoj obali Jadrana. Premda Tito već dobiva pomoć iz Londona, on je i dalje potpuno odan Staljinu. Iduće godine, međutim, sve više četnika prelazi u partizanske redove, pa će se to veliko srpsko mnoštvo na kraju rata uvelike naći u redovima pobjednika i u strukturama komunističke vlasti. Nasuprot nezavisnoj državi Hrvatskoj, virtualna komunistička država na njezinu tlu zabija opet jugoslavensku zastavu. Komunisti govore o budućoj federaciji, pa na toj ideji privlače i hrvatsku ljevicu. Doista proglašuju federalnu državu Hrvatsku, ali istodobno i njezin pristup Jugoslaviji. Na područjima koje zaposjedaju, komunisti ubijaju ugledne Hrvate i katoličke svećenike. Bliži se svršetak rata. U svibnju 1945. poglavnik napušta Zagreb.
a za njim polaze civili i vojska. Partizanska vojska ulazi u grad gotovo bez otpora i uvodi teror. No, tragediju nisu izbjegli ni Hrvati koji su se preko Slovenije povukli sjeverno od Drave u britansku zonu u Austriji. Njih ima po engleskim dokumentima oko 450 tisuća. Britanski feldmaršal Aleksander izručuje ih Titovim komunistima. U krvavim orgijama koje traju nekoliko mjeseci, komunistički zločinci ubijaju Hrvate od Dravograda, Maribora i Ljubljane do Kočevskoga Roga, te preostale na križnim putovima koji vode do Vojvodine i Srbije. Taj genocid, izvršen poslije svršetka Drugog svjetskog rata, najveće je stradanje Hrvata u cjelokupnoj njihovoj povijesti. Broj masakriranih Hrvata ni do danas nije ustanovljen, niti je za sotonski zločin itko odgovarao. Diskusije o broju ubijenih kreću se od minimalno 80 do 350 tisuća. Blajburg će ostati simbolom toga zločina, jer je s tog mjesta odvedeno u smrt najviše Hrvata, ali i Slovenaca i srpskih četnika. Njihov vođa, Draža Mihajlović, bit će smaknut u Beogradu. U Zagrebu su bez suđenja likvidirani izručeni članovi hrvatske vlade. Zapovjedni je kadar u vrijeme genocida nad Hrvatima, uglavnom srpski i crnogorski. Neposredni izvršitelji zločina, međutim, nisu samo Srbi, nego i hrvatski mladići, indoktrinirani do bezumlja. I njihov je zapovjednik rodom Hrvat, premda nema nacionalnih osjećaja. Tito je prije svega bolševik i komunistički internacionalac. Kao Staljinov doušnik i denuncijant, preko Leševa domogao se vodećih mjesta u komunističkoj partiji. Kao maršal postao je gospodarom života i smrti u novoj državi. Sociopat, bez skrupula, bit će uvijek u blizini mjesta zločina nad Hrvatima i nadzirati izvršenje paklenskog nauma. Hrvatska je ostala bez mnogo ljudi, ali i bez teritorija u Bosni i Hercegovini, pa i onih koji su bili u sastavu Banovine Hrvatske. Pripojena joj je do duše Istra s Rijekom, vraćeni otoci Cres, Lošinj i Lastovo. Na sjeveru je izgubila veći dio Srijema, a kao naknadu dobila Baranju, te vratila Međimurje. U krizi oko Trsta glavnu riječ ima hrvatski svećenik Božo Milanović, zaslužan što je veći dio spornog teritorija Istre sačuvan za Hrvatsku. No hrvatsko katoličko svećenstvo proživljava zajedno s hrvatskim narodom najveću dramu u povijesti. Među stotinama tisuća ubijenih Hrvata uoči i nakon svršetka rata bit će pogubljeno ukupno 664 svećenika, bogoslova i časnih sestara. Stradat će i protivnik Pavelićeva režima, ali i protivnik komunista, zagrebački nadbiskup Stepinac. Odbio je utemeljiti Hrvatsku nacionalnu crkvu. Uhićen je i osuđen na dugogodišnju robiju. Sustavno trovan, umrijeće u rodnom Krašiću, kamo je poslije interniran. Tijelo kardinala Stepinca bit će preneseno u Zagrebačku katedralu, a njegovo srce spaljeno u kotlovnici zdravstvene ustanove Jugoslavenske policije. Komunisti likvidiraju i mitropolita Hrvatske pravoslavne crkve Germogena te evangeličkog biskupa Filipa Popa, dušobrižnika Njemaca, koji su živjeli u Hrvatskoj i sada umiru u komunističkim logorima. Ni Srpska pravoslavna crkva ne prolazi dobro u ateističkom režimu. Povlači se u manastire i čeka svoj čas. Hrvati su morali umrijeti da bi Jugoslavija živjela. Lakonski je objasnio Titov genocidni zločin njegov suradnik Đilas. Drugi Brozov sudrug postao je ministar unutarnjih poslova i šef tajne službe, UDBE. Zadaća toga Srbijanca Aleksandra Rankovića, zagovornika velikosrpske ideje, u biti je jednostavna. Poslati pod zemlju što više Hrvata i muslimana ili ih zatočiti u logore i zatvore. Po vlastitom njegovom neopreznom priznanju, kroz komunističke kazamate prošlo je u sljedećim desetljećima nekoliko milijuna ljudi. Šutnja i očaj zavladali su Hrvatskom i Bosnom. Teror vlada u svim krajevima, a posebno stradavaju Hrvati u Lici i Hercegovini. No ni mnogi komunisti neće izbjeći logore u vrijeme Titova raskida sa Staljinom. Za njih je spreman užareni Goli otok, gdje je preživljavanje rijetka pojava. Nesretan što je ostao bez očeve ljubavi, Tito se iz petnih žila nastoji prikazati dostojnim, premda odbačenim sinom bolševičke tradicije. Na tragu te iskrene patnje bila je i kolektivizacija sela,
koja nije dala rezultate. U to je vrijeme ubijen i Andrija Hebrang, koji se nakon rata bio zadržao na visokim položajima, ali je bio stalnom smetnjom Slovencu Kardelju i Srbima Rankoviću i Đilasu. Uhićen je pod optužbom za frakcionaštvo, ali mu je podmetnuta i suradnja s ustašama kada je bio zatočenik u Jasenovcu. Usput rečeno, Jasenovac je poslužio i komunistima u prvo vrijeme nakon rata za likvidaciju političkih protivnika kao jedna od postaja križnoga puta. Ta je činjenica zatajena, ali je zato Jasenovac postao novim srpskim mitom koji je govorio o stradanju čak 700.000 Srba, što su znanstvenici poslije demantirali. Srbi su u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini povlašten sloj. I savezna je uprava proviđena Srbima, od kojih su mnogi naslijeđeni iz prošlih vremena, jer partizani po dolasku u Beograd 1944. Nisu imali vlastiti administrativni kadar. Ponavlja se priča iz Kraljevine Jugoslavije. U srpskim su rukama vojska, milicija i tajne službe, ali i sudovi. Uprava za državnu bezbednost nadzire privatni i javni život građana. U Hrvatskoj su mnoga područja već u vrijeme rata očišćena od Hrvata. U Udbini ih nema još od 1943. Ubijeni su ili protjerani Hrvati iz Zrina, te mnogih drugih mjesta. Stvaraju se čista srpska područja, što komunistička vlast tolerira i u posljeratnom razdoblju. Hrvatska se u kasnim 50. Donekle gospodarski oporavlja, ali joj duša krvari. Svršetkom 60. Tito otvara granice Željeznog kaveza. Plan je providan. Hrvati više ne moraju riskirati glavu bježeći preko granice, pa kada se one otvore, mnogi će otići i možda se više neće vratiti. To se doista i dogodilo. Cijela vojska Hrvata iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine odlazi na rad u zapadne zemlje, poglavito u Njemačku. Njihove novčane doznake za obitelji koje su ostale kod kuće moraju ići preko jugoslavenskih banaka koje uzimaju harač. Srbi ne napuštaju Jugoslaviju, barem ne ni izdaleka u istom broju kao Hrvati. Oživljena zamisao o jednom jugoslavenskom narodu doživjela je krah. Komunisti su prilično brzo uvidjeli da ta iluzija nema zbiljske temelje, no zato Srbi koji žive u Hrvatskoj traže da se u amandmanu na Ustav iz 1963. Hrvatska imenuje ne samo državom hrvatskog naroda, nego i srpskog naroda u Hrvatskoj. Jedina prava svjetovna oporbena snaga sada su hrvatski intelektualci, odnosno onaj dio njih koji na krančevićevski, matoševski način osjeća hrvatsku sudbinu kao svoju vlastitu. Sav srpski i srbijanski teror ne može ubiti misao iz koje se rađa akcija. Svršetkom 60. Nakon pada Rankovića, koji je bio postao opasnost za Tita, skupina hrvatskih jezikoslovaca i književnika diže glas protiv nepostojećeg umjetnog srpsko-hrvatskog jezika. Deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika potpisuje i Titov ljubimac Miroslav Krleža. Komunisti su zgroženi, a neki od njih, poput Stjepana Mesića, traže da se potpisnici deklaracije uhite. Matica Hrvatska postaje utočištem i žarištem hrvatske misli. Časopis Kritika progovara o marginalizaciji Hrvata u Bosni i Hercegovini. Osjeća se nova živost koja nezaustavljivo vodi prema političkom pokretu s hrvatskim predznakom. Hrvatski tjednik je glasilo preporoda. Matici Hrvatskoj i intelektualcima pridružuju se u buntu studenti, a budi se i liberalno partijsko krilo predvođeno mlađim komunistima. No zanos Hrvatskog proljeća završava stradanjima Hrvata i novom teškom šutnjom. Tisuće i tisuće studenata, intelektualaca i članova Matice Hrvatske završavaju u zatvorima. Odrezano je i liberalno krilo u srbijanskoj partiji. Srpski političari staroga kova uz hrvatske i jugoslavenske integraliste potpuno preuzimaju vlast u Hrvatskoj. No sjeme je posijano i daće poneke plodove. Jugoslavenski ustav iz 1974. Daje republikama, pa i Hrvatskoj, privid državnosti. Što više, hrvatski književni jezik ulazi u Ustav Socijalističke Republike Hrvatske kao jezik u javnoj uporabi, premda ga se u istoj odredbi tumači kao emanaciju hrvatskog i srpskog narodnog jezika. Srbi su vrlo nezadovoljni tom odredbom. Brzo su isposlovali da se u školama predmet zove hrvatski ili srpski,
a 80. godina naći i saveznika u jednom Hrvatu, doktoru Stipi Šuvaru. Uz uništenje hrvatske školske tradicije, taj će štetnik imati i zadaću da nepostojeći zajednički jezik opet podigne na ustavnu razinu. Hrvatski pravopis Stjepana Babića, tiskan u Londonu, ostaje zabranjenim voćem. Na lomači završava sjajna povijest hrvatskog naroda Trpimira Macana. U olovnim godinama crkva u Hrvata ostaje svjesnom da još jednom mora podići uzdrmani duh hrvatskog naroda. Katolička crkva slobodnije djeluje od 66. kada su Jugoslavija i Vatikan normalizirali odnose. Svršetkom 70. u brojnim javnim i masovnim proslavama, crkva pod vodstvom skromnoga, ali odlučnog zagrebačkog nadbiskupa dr. Franje Kuharića jasno pokazuje svoju novu snagu. Branimirovu godinu proslavlja u Ninu, podsjećajući na neprekinutu vjernost Hrvata Rimskoj crkvi. Tito umire kao cijenjeni državnik i jedan od vođa pokreta nesvrstanih, u kojemu je pronašao i mnoge sebi slične diktatore i zločince. Jugoslavija se ne raspada odmah, ali puca po šavovima. Partijske dogme postaju upitnima, no komunistička partija još prijeti, zatvara disidente, poglavito Hrvate, a UDBA ubija hrvatske iseljenike. Rasap je vidljiv kada na vlast u Srbiji dolazi Slobodan Milošević. Bivši bankar zagrijan je tekstom memoranduma Srpske akademije nauka i umetnosti, koji se vraća velikosrpskoj misli iz davnog načetanija i još davnijeg projekta Pečke patrijaršije. Tako duhovno opremljeni komunist Milošević pretvara se u fašističkog vođu koji prijeti ratom ako mu se ne podlože sve jugoslavenske zemlje. Pričuvni plan je Velika Srbija, koja se ima prostirati istočno od crte Virovitica, Karlovac, Karlobag. I hrvatski su komunisti uznemireni, no njihova slabost u obrani od srpskog imperijalizma i dalje je upravo u neumrloj jugoslavenskoj bludnji. U strahu ipak raspisuju prve slobodne izbore u Hrvatskoj. Pobjedit će hrvatski pokret pod imenom Hrvatske demokratske zajednice i vodstvom dr. Franje Tuđmana. Tuđman je prošao dug put od Titova generala do nositelja hrvatske nacionalne svijesti. Sada su potpuno deprimirani Srbi kojima je očito da dolazi kraj njihova gospodstva u Hrvatskoj. Već 1989. okupili su se bili niže Knina na proslavi 600. obljetnice Kosovske bitke i vrlo jasno rekli na tome mjestu: ovo je Srbija. Kada Tuđman dolazi na vlast, postavljaju balvane i prekidaju prometne veze sjevera i juga Hrvatske, a srpski zastupnici napuštaju Hrvatski sabor. U novom hrvatskom ustavu Hrvatska je definirana kao nacionalna država hrvatskog naroda i drugih naroda i manjina koji su njezini državljani. Srbi su gnjevni. Više nisu izrijekom navedeni kao konstitutivni narod. No dok oni u gradovima čekaju razvoj događaja, njihovi su narodnjaci u ruralnim krajevima, poglavito oko Knina, odbijaju ostati u hrvatskoj državi. Žele samo onu državu u kojoj će biti u većini i njome vladati. Takvu im obećaje Milošević. Jugoslavenska se vojska ubrzano srbizira i staje na stranu pobunjenih Srba. Njezini generali poput Ratka Mladića razarat će u sljedećim godinama hrvatska sela i gradove. Hrvati se ubrzano prisjećaju svoje velike ratničke tradicije koju su cijenili Marija Terezija i Napoleon Bonaparte. Profesionalni vojnici, Hrvati, napuštaju jugoslavensku armiju, a jedan od njih, general Antun Tus, postaće i načelnikom glavnog stožera hrvatske vojske. No prava snaga novorođene vojske je hrvatski puk. Hrvati iz svih slojeva koji instinktivno osjećaju da se ovaj put radi o opstanku Hrvatske i hrvatskog naroda. U jesen 1991. započinje otvorena agresija Srbije na Hrvatsku. Tenkovi polaze iz Beograda, obasipani cvijećem. Imaju zadaću i međunarodnu potporu da slome Hrvatsku u munjevitom pohodu. Paravojni srpski četnički odredi surađuju s jugoslavenskom armijom koja prodire s istoka i opsjeda Vukovar. Vukovarci se hrabro brane nekoliko mjeseci i uništavaju srpsku vojnu tehniku, sprječavajući ju da krene dalje na zapad. Tisuće muškaraca, žena i djece pogibaju od srpskih granata. Vukovar na kraju ipak biva zaposjednut. Sudbina preživjelih je strašna. Srbi ubijaju i ranjenike iz vukovarske bolnice. Preživjeli branitelji Vukovara stradavaju u srbijanskim logorima.
Hrvati nemaju dovoljno oružja. Komunisti su prije silaska s vlasti u Hrvatskoj predali Jugoslavenskoj armiji oružje teritorijalne obrane. Hrvatima je onemogućeno da kupe oružje, jer je Vijeće sigurnosti prihvatilo prijedlog tadanjeg jugoslavenskog ministra vanjskih poslova Budimira Lončara da se svim zaraćenim stranama onemogući uvoz oružja. Ta perfidna rezolucija ide naravno na ruku do zuba naoružanim Srbima. No Hrvati se snalaze, nabavljaju oružje iz susjednih, ali i prekomorskih zemalja. U tome, ali i drugim oblicima novčane pomoći, sudjeluju snažni hrvatski seljenici svih naraštaja, a bore se i u hrvatskoj vojsci. Po nekim procjenama, Hrvata i njihovih potomaka ima u svijetu isto toliko koliko i u Hrvatskoj. Na jugu, Srbima ne uspijeva osvojiti jadranske gradove. Na domak su Zadru, Šibenik ih odbija, a Dubrovnik će mjesecima biti opkoljen. Najljepši grad na svijetu pod paljbom je srpskih barbara, kojima su se priključili i Crnogorci. Nije im prvi put da pljačkaju i pale po konavlima. U ratnim užasima stradavaju tisuće i tisuće hrvatskih vojnika i civila. Pokolji hrvatskog pučanstva poput onoga u Škabrnji dio su srpskoga plana da očiste područja koja svojataju. Genocid je praćen kulturocidom. Srbi razaraju povijesne spomenike, katoličke crkve i samostane, knjižnice i kazališta. Osijek, Vinkovci i Brod dugo su pod udarima srpskog topništva. Hrvati imaju moćnoga saveznika u osobi pape Ivana Pavla II. U prosincu 1991. Vatikan najavljuje priznanje Hrvatske, a zatim i Njemačka. Na početku sljedeće godine Hrvatska je međunarodno priznata država u granicama bivše socijalističke Republike Hrvatske. No gotovo trećinu njezina teritorija okupirali su Srbi. Stvorili su paradržavu Srpsku krajinu koja će imati stalnu težnju ujediniti se s Republikom Srpskom koja nastaje u Bosni i Hercegovini istim brutalnim genocidnim nasiljem. Srbi žele cijelu Bosnu i Hercegovinu. Ubijaju ili protjeruju sve nesrbe, masovno siluju žene i stvaraju koncentracijske logore. Hrvati ih sprečavaju da dolinom Neretve prodru do mora. Hercegovački i bosanski Hrvati opskrbljuju oružjem i muslimane koji se sporo od žrtava pretvaraju u vojnike. Za obranu hrvatskoga naroda utemeljuje se Hrvatska Republika Herceg-Bosna, čija je vojska Hrvatsko vijeće obrane. Između Hrvata i muslimana dođi će i do oružanih sukoba, ali na ograničenom teritoriju u Bosni i ograničena trajanja. Te sukobe koji su zamišljeni u srpskim i engleskim obavještajnim središtima dijelom izaziva i mirovni plan Owena i Stoltenberga, koji predviđa tri nacionalne republike, s tim da Srbi dobiju polovicu Bosne. Vođa bosanskih Srba Radovan Karadžić naoko pristaje, ali njegova skupština odbacuje plan. Očekujući da se plan ipak ostvari, muslimani nastoje prigrabiti što veći dio Srednje Bosne. S Hrvatima će se pomiriti u Washingtonu 1994. Srbi i dalje žele svu Bosnu. Ni međunarodne snage ih ne sprečavaju u osvajanjima i zločinima. Najveći od njih počinjen je nad muslimanima u Srebrnici, gdje pred očima nizozemskih vojnika ubijaju 10.000 ljudi. Slobodni dio Hrvatske prepun je prognanika i izbjeglica još od početka rata. Hrvatska vlast brine se za sve njih, uključujući Srbe i muslimane. Sigurni su i Srbi u hrvatskim gradovima, uz rijetke incidente koji su prvenstveno povezani s djelovanjem pete kolone, koja je aktivna od Dubrovnika do Osijeka. Hrvatska uspjeva opstati i gospodarski i financijski, premda je teret rata golem. Spojila je sjever i jug improviziranim pravcima i objektima. Hrvatska je mornarica odavno pobijedila Jugoslavensku, a odahnuo je bio i Dubrovnik nakon akcije generala Bobetka koji je oslobodio i Cavtat. Hrvatska je vojska već dovoljno snažna da oslobodi okupirane krajeve. Zasluga je to uvelike uz predsjednika Tuđmana i ministra obrane Gojka Šuška. Srpskoj tvorevini u Hrvatskoj bliži se svršetak. Hrvati doskora nadziru i područje u Bosni, sjeverno od Dinare. Knin je u Škarama. No prvo će biti oslobođen teritorij u zapadnoj Slavoniji. U međuvremenu su se, za prvi rat u Europi, nakon Drugog svjetskog rata, nešto intenzivnije zainteresirale i Sjedinjene Američke Države svjesne
da Evropa ništa ne može riješiti sama. Jasno im je da ni Ujedinjeni narodi nemaju snage zaustaviti Srbe u divljačkom pohodu koji nakon Srebrenice na istoku Bosne sada prijeti Bihaću na zapadu, također pod virtualnom zaštitom plavih kaciga. Bihać je u blizini hrvatske granice. Sada se interesi Hrvatske i Sjedinjenih Država sretno poklapaju. Američki savjetnici dolaze u Hrvatsku. Između hrvatskih snaga i Bihaća nalazi se paratvorevina, srpska krajina, koju Hrvati moraju pregaziti u što kraćem roku i ući u Bosnu. S planom se slaže i muslimanski vođa Izetbegović. Od 4. kolovoza 1995. Hrvati nadiru u svim pravcima. Jedan od ključnih je onaj prema Kninu, sjedištu srpske paradržave. General Ante Gotovina besprijekorno obavlja zadaču. Na prvi znak približavanja hrvatske vojske, srpski vođe naređuju evakuaciju stanovništva koja je odavno pripremana. Hrvati im ostavljaju koridor za povlačenje. Odlazak Srba podupiru i predstavnici Evropske zajednice i Amerikanci, čiji veleposlanik prati kolonu. Vojska krajinskih Srba u paničnom povlačenju tenkovima gazi kolonu svojih sunarodnjaka. Nestaje srpska paradržava. Knin je ostao gotovo netaknut. Hrvati napreduju prema Bosni, prelaze granicu, spašavaju Bihać i spajaju se s muslimanskim snagama, te nadiru na sjever do Banja Luke. Nesretnom odlukom iz Washingtona bivaju ondje zaustavljeni. Hrvatski su prodori uspjeli i na ostalim pravcima. Taj munjeviti rat, koji traje svega nekoliko dana, izaziva respekt svijeta prema hrvatskom oružju i hrabrosti. Hrvatska je javnost oduševljena. Branitelji su njezini junaci kojima odaje ljubav i poštovanje. Prosrpska britanska politika dobila je težak udarac. A ništa manje nisu očajni političari u njezinim sljedbenicama, Nizozemskoj i Švedskoj. Karl Bildt prijeti da će Hrvatska platiti za drskost oslobađanja svoga teritorija. No Sjedinjene Američke Države su vrlo zadovoljne, posebno Šuškov prijatelj i saveznik, američki ministar obrane Perry. Milošević šuti. Tuđman je dobro procijenio da će srbijanski vožd ostaviti Srbe u Hrvatskoj na cjedilu. Od 130.000 Srba, koliko ih se dragovoljno ili po zapovjedi svojih vođa povuklo iz Hrvatske, lavlji će dio stići u Srbiju. Milošević ima plan za njihovo zbrinjavanje. Oni bi trebali naseliti Kosovo, nakon što otamo otjera Albance. Mučenički bosanski glavni grad Sarajevo godinama je pod opsadom Srba, koji ga svakodnevno granatiraju. Vikendom dolaze i četnici iz Beograda, poradi zabave, kao što su dolazili i u Hrvatsku. U gradu stradavaju muslimani i Hrvati, ali i Srbi koji su ondje ostali. Svršetak sarajevske tragedije bit će povezan s dogovorom u Daytonu. Rat u Bosni i Hercegovini de facto je završen pobjedom Hrvata u munjevitom pohodu. Raspršen je mit o nepobjedivosti srpskog oružja. Sporazum u Daytonu samo je potvrda da Srbima više nije do ratovanja. No zločinci Radovan Karadžić i Ratko Mladić mogu biti zadovoljni. Umjesto da Republika Srpska u Bosni zauvijek nestane kao što je nestala slična tvorevina u Hrvatskoj, umjesto da civilizirani svijet na taj način izbriše sa zemljovida genocidom stvorenu državu u državi, ona je u Daytonu i blagoslovljena upravo pod tim srpskim imenom. Njezin teritorij obuhvaća istočnu Bosnu, ali i također staru hrvatsku postojbinu u Bosanskoj Posavini, te područje duboko na jugu. Hrvati ne dobivaju svoj teritorij. Oni su u sastavu Federacije Bosne i Hercegovine, zajedno s muslimanima koji se sada nazivaju Bošnjacima. U Daytonu je obećano i konfederalno povezivanje novostvorene federacije s Republikom Hrvatskom, ali do toga nikada neće doći. Tuđman je preko volje pristao na Dayton, uz uvjet da istočna Slavonija i Baranja budu na miran način vraćene Hrvatskoj, što se i dogodilo. Prvi hrvatski prognanici vraćaju se početkom 1998. Vraćaju se, premda sporo, i u Vukovar, koji će se isto tako sporo obnavljati. Na ulicama susreću svoje progonitelje i mučitelje. Dobar dio Srba koji su tu vladali od 1991. ostao je u Hrvatskoj. Srbija ih ne želi, jer ima svojih teškoća.
Izjeloviće se i pokušaj trajnog protjerivanja Albanaca s Kosova. Reagira i NATO, njegovi zrakoplovi i bombe obeshrabriće Miloševića. Uskoro će i on završiti u ćeliji Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju i ondje umrijeti. A u Beogradu će biti ubijen premijer Đinđić koji ga je izručio sudu. Prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman, otac suvremene hrvatske države, umire u prosincu 1999. Počinje 21. stoljeće i nova hrvatska politička tragedija. Razlog tobožnje izolacije Hrvatske u drugoj polovici 90-ih bio je i taj što je Tuđman odbijao danajske prijedloge Zapada o čvršćem regionalnom povezivanju koje je zaudaralo na projekt Nove Jugoslavije. Socijaldemokratska stranka, potom partija pod vodstvom Ivice Račana, sada širom otvara vrata toj kobnoj zamisli. Pristaje i da se u Hagu sudi hrvatskim zapovjednicima iz Oluje. Tu će politiku preuzeti i Hrvatska demokratska zajednica koja se vraća na vlast s novim vođom Ivom Sanaderom. On ne odbija ni čudovišnu izmijenjenu optužnicu koja se ne odnosi samo na vojne zapovjednike, niti samo na već pokojne Tuđmana, Šuška i Bobetka, nego na cijeli hrvatski narod, na znane i neznane. Srž optužnice je navodno protjerivanje Srba nakon nedokazanog prekomjernog granatiranja Knina. Hrvatski branitelji, još nedavno poštovani junaci, moraju se boriti za svoje dostojanstvo. Lov na njih počeo je u vrijeme prividno reformiranih komunista, a najuglednijom je žrtvom postao general Norac, osuđen na dugogodišnju robiju. Ojačale su protuhrvatske snage u samoj Hrvatskoj, posebno u mnogim medijima i civilnim udrugama. Dobivaju bogatu pomoć iz inozemnih središta, a najveći im je financijer, burzovni spekulant Soros. Imaju potporu i u predsjedničkim dvorima, koji u vrijeme Stjepana Mesića postaju utočištem udbaša, orjunaša i pristaša projekta Treće Jugoslavije. Mesićev je savjetnik i onaj Budimir Lončar, koji je svojedobno u ime Jugoslavije izradio donošenje rezolucije o zabrani uvoza oružja, što je Hrvatsku moglo stajati opstanka. Srpska manjina koristi tu tendenciju za svoje ciljeve. Premda je Hrvatski sabor donio zakon o manjinama s kojim mogu biti itekako zadovoljni, Srbi po običaju žele više. Na ruku im ide i predsjednik vlade i HDZ-a Sanader, koji uzima u koaliciju Srpsku stranku, čiji su mnogi vodeći ljudi u ratu bili na neprijateljskoj strani. Srbi ulaze u vladu, zauzimaju važne resore, pa i ključna mjesta u Ministarstvu kulture, gdje od sada djeluje i njihov čovjek velikosrpske provenijencije, kojemu je povjerena ni više ni manje nego hrvatska književnost. On dobro vlada tim područjem. Urednik je antologije u kojoj i Ivu Vojnovića svrstava među srpske pisce iz Hrvatske. Od pobjedničke hrvatske vojske ostaju tek tragovi. Od samostalne hrvatske politike nema ni traga. Zapovjednici iz Oluje su u hrvatskim i haškim tamnicama. Prvi hrvatski predsjednik predmet je izrugivanja svog nedostojnog nasljednika, ali i projugoslavenskih dotično prosrpskih tiskovina. Državna vlast izdaje hrvatske nacionalne interese. Hrvatska je javnost šokirana. Pred njezinim se očima krivotvori novija hrvatska povijest kojoj je svjedočila i koju je proživjela ili jedva preživjela. Njezini se junaci proglašavaju kriminalcima, a vojni potvati kojima je oslobođen hrvatski teritorij zločinima. Hrvatska postaje ka und ka monarhija, carstvo krivotvoritelja i krivokletnika. Narod ima točan osjećaj da se vratio u vrijeme prije 90. 20. stoljeća, u vrijeme progona hrvatske misli, hrvatskih institucija i hrvatske kulture. Prirodni i oduvijek obrambeni hrvatski nacionalizam proglašen je šovinizmom. Širom su otvorena vrata ideološkim obrascima iz totalitarnih vremena jugokomunizma. Komunistički totalitarni sustav proglašava se i opet ne samo manjim zlom od fašističkog i nacističkog, nego i radosnim razdobljem u hrvatskoj povijesti, a komunistički zločini uglavnom opravdanim činom. U agresivnom protuhrvatskom tisku i napisima duhovno i nacionalno raseljenih osoba koje slove kao kolumnisti, željno se priziva nestanak već i onako staklenog hrvatskog suvereniteta i utapanje Hrvatske ne samo u europsku,
nego i u regionalnu, dotično Jugoslavensku uniju. U isti je posao upregnuta hrvatska kultura, zavisna od državnih subvencija. Hrvatski film u dobrom dijelu postaje pomoćnom pologom kriminaliziranja domovinskog rata, te se i neutralni stranci zgražaju na tolikom mržnjom prema vlastitoj domovini i njezinim braniteljima. Kazalište uglavnom odoljeva, ali se zato uz državnu pomoć vraćaju glumci koji su odabrali neprijateljsku stranu u ratu. Hrvatska mornarica prevozi njihovu publiku na Brijune. Na istom je poslu i glasovito Hrvatsko ministarstvo kulture koje iz proračuna financira velikosrpska podmetanja o jedinstvenom srpsko-hrvatskom jeziku. Samoproglašeni srpski vođa u Hrvatskoj, dr. Milorad Pupovac, s odobravanjem prati moralni i nacionalni kolaps hrvatske politike. Postavlja sve veće zahtjeve na putu do izgubljene konstitutivnosti, ali oporba u Hrvatskom saboru možda samo privremeno spriječava plan o srpskoj samoupravi u istočnoj Slavoniji. Autor drskih laži o prekrštavanju Srba u vrijeme domovinskog rata, patetični Pupovac uporno ide dalje. Usprkos ustavnoj zabrani udruživanja u Balkansku državnu zajednicu, zabrani koja je ostala i u promjeni Ustava 2010. godine, poduzimaju se isto tako zabranjeni koraci koji bi vodili tom cilju. Hrvatska i srbijanska policija osnivaju zajednička tijela, spajaju se hrvatske i srbijanske željeznice, prije svih njih udružila se bila mafija, pa srbijanski kriminalci i ubojice, među njima i ubojica premijera Đinđića, godinama djeluju i žive u Hrvatskoj. Srbijanski predsjednik Boris Tadić podupire nedodirljivost Republike Srpske u Bosni, ali i srpske političare u Hrvatskoj. Zajedničko im je stajalište da je Hrvatska protjerala Srbe 1995. i tako počinila genocid. Premda dokumenti i svjedočanstva govore drukčije, Tadiću ta laž služi kao protuteža hrvatskoj tužbi za genocid podnesenoj protiv Srbije. Novi hrvatski predsjednik Ivo Josipović povijesti i istini o srpskoj agresiji usprkos zastupa ravnotežu krivnje. U srdačnim je odnosima s Beogradom, odakle nije stigla ni riječ kajanja za zločine u Hrvatskoj. U tako ugodnom ozračju Srbi u Zagrebu tiskaju svoj list Novosti, koji neodoljivo podsjeća na Srbobran. Bacaju u prah hrvatske svetinje i posebno triumfalnu hrvatsku vojsku koja je obranila hrvatsku državu. Nakon rehabilitacije komunističkih zločinaca slijedi rehabilitacija četnika. U mjestu Srb, gdje se 1941. slavio zločin nad hrvatskim civilima i odakle je krenuo pogrom Hrvata u tim krajevima, sada se, godine gospodnje 2010. slavi taj zločin u samostalnoj hrvatskoj državi uz nazočnost njezina predsjednika. Obnovljeni spomenik financirala je hrvatska vlada, a posao obavilo Ministarstvo kulture. Taj događaj ostaje sramotom i dokazom hrvatskog političkog sljepila. Usporedo kao i uvijek u povijesti jačaju napadi na hrvatski jezik. Knjiga Jezik i nacionalizam, u kojoj se Hrvatima odriče pravo da svoj jezik nazivaju hrvatskim, dobiva novčanu pomoć Hrvatskog ministarstva kulture. Postoji samo srpsko-hrvatski jezik. Poruka je te knjige i njezinih patrona. Branitelji, pa čak i vukovarski heroji, postaju žrtvama nove političke i pravne agresije koja dolazi iz Srbije. Srbijansko tužiteljstvo raspisuje tjeralice za hrvatskim državljanima zbog izmišljenih zločina u obrani od srpske agresije. Kao dokaze, pruža iskaze zarobljenih hrvatskih branitelja dane pod mukama u srbijanskim logorima. Štoviše, Srbija zlurado stvara fantomske popise Hrvata koje optužuje ni manje ni više nego zbog oružane pobune i napada na ustavni poredak komunističke Jugoslavije. Hrvatsko pravosuđe, politika, policija i državno odvjetništvo ne opiru se odlučno toj podloj igri, kojoj je cilj pritisak na Hrvatsku da odustane od tužbe protiv Srbije za genocid nad hrvatskim narodom. A ta tužba ni po koju cijenu ne smije biti povučena.
Genocid nad hrvatskim narodom u 90. godinama prošloga stoljeća nastavak je genocida koji je izvršen krajem i poslije svršetka Drugog svjetskog rata, a u raznim se oblicima odvijao za cijelo vrijeme trajanja komunističke Jugoslavije. 90-ih su krvnici nosili iste crvene zvijezde kao i 1945. Ovaj put vidljivo pomiješane s kokardama, a i cilj toga trajnog genocida bio je uvijek isti. Likvidacija što većega broja pripadnika naroda koji predstavlja jedinu pravu zapreku gospodstvu Srbije i Srba nad zapadnim dijelom Balkanskog poluotoka. Sredinom travnja 2011. Međunarodni kazneni sud za prostor bivše Jugoslavije donosi prvostupanjske presude hrvatskim generalima. Junaci Hrvatskog domovinskog rata, generali Gotovina i Markač, osuđeni su kao sudionici u zajedničkom zločinačkom pothvatu. Kvalifikaciji koju je Haški sud nezakonito konstruirao da našteti ugledu i međunarodnom položaju Republike Hrvatske i nametne joj nepostojeću hipoteku. Bila je to drska i apsurdna presuda hrvatskom narodu i hrvatskoj državi, donesena pod političkim pritiskom onih sila koje su bile i ostale protiv samostalne Republike Hrvatske. Poglavito se to odnosi na britansku politiku, sudionicu u uzrokovanju hrvatskih nesreća od Blajburga do Haga. Sramotne i opasne presude izazvale su gnjev hrvatskoga naroda i rezultirale novim jedinstvom. Branitelji i politički pokret Hrast artikulirali su taj gnjev na veličanstvenom skupu na Trgu bana Jelačića u Zagrebu, a skupovi su održani i u drugim gradovima, poglavito u Splitu. Protiv kvalifikacije o zajedničkom zločinačkom pothvatu u presudi pobunile su se i sve sastavnice hrvatske državne vlasti, te je stvoren svojevrsni akcijski plan za rušenje presude i oslobađanje hrvatskih generala. Hrvatske vlasti napokon su se razbudile, nakon što su 10 godina bespogovorno i sluganski surađivale s ruglom od ad hoc Međunarodnog suda kojemu je jedina zadaća bila umanjiti srpsku i srbijansku krivnju za agresiju na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, a hrvatsko pravo na samoobranu i oslobađanje vlastitog teritorija pretvoriti u krimen nasuprot povelji Ujedinjenih naroda i rezolucijama toga tijela, nasuprot međunarodnom pravu, povijesnim činjenicama i zdravom razumu. Na svršetku smo ove kronologije koja kazuje da bi Hrvati i Srbi, dva neupitno državotvorna naroda, mogli živjeti jedni pokraj drugih kao susjedi i njegovati dobrosusjedske odnose, ali bilo kakvo njihovo zajedništvo, poglavito državno, nedopustivo je zbog stalne srpske imperijalne težnje koja nije samo teritorijalna, nego uvijek predstavlja i posvemašnju negaciju hrvatskog narodnog bića. Bolesna velikosrpska politika dovodi uvijek do hrvatskog opiranja i zatim do tragedije oba naroda. Premda prividna malaksalost hrvatskoga duha početkom 21. stoljeća može zavesti neupućene, povijest kazuje da iza spuštenih trepavica spava vrlo čvrsta i samosvjesna nacionalna svijest koja je prirodom stvari uvijek u pravu i koja na kraju pobjeđuje. Zato je Hrvatska vječna i zato i ona i hrvatski narod nikad nisu nestali iz povijesti. Tu činjenicu moraju imati na umu i suvremeni hrvatski političari koji podilaze tuđinskim interesima i gotovo se trude vratiti Hrvatsku ondje odakle je izašla s krvavim ranama. Nesamostalnoj i opasnoj hrvatskoj politici koja ponavlja stare zablude može se i mora suprotstaviti samo novim narodnim pokretom koji će na oltar domovine vratiti pokaznicu hrvatske suverenosti i samosvijesti, poštivanje nacionalnog i kulturnog identiteta, ali i univerzalne, čovječanske i kršćanske vrijednosti.